Poštovani gledatelji, dobro vam večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Tko je kriv za tragediju u Andraševcu? Zašto je izgorjelo 6 ljudi? Tko i kako nadzire rad domova za starije i nemoćne? Zašto se ne smještaju državnim domovima čeka oko 10 godina? Može li se sredstvima iz europskih fondova sagraditi mreža staračkih domova u Hrvatskoj i zašto taj projekt do sada nitko nije pokrenuo? Odgovore tražimo večeras u emisiji u kojoj gostuju Vesna Bedeković. Dobro večer. Lora Vidović. Dobro večer. Štefica Karačić. Dobro večer. Željko Kolar. Dobro večer. I Pavo Čorluka. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Iva Magušić-Dumančić. Zgarište svjedoči o tragediji koja će se dugo pamtiti. 6 starijih korisnika doma smještenih u ilegalnom objektu smrtno je stradalo zbog nebrige, lošeg nadzora i nerada mjerodavnih institucija. Dojava o požaru zaprimljena je u 5 sati i 25 minuta. Na teren je odmah izašlo 20 vatrogasaca s 4 vozila. Zatečeno je stanje u kojem je bila totalno razbuktala faza požara na krovištu, tako da praktično se više ništa nije moglo spriječiti. Spriječavalo se samo zapravo širenje požara na drugi objekat na kojem su usred temperature već popucala stakla. Neslužbeno s korisnicima koji su bili nepokretni te večeri nije bio nitko, pa su i vatrogasci pozvani prekasno. Zbog razbuktale vatre nije se moglo krenuti u spašavanje. Poginulo je 6 osoba. Ma kćer me javila, ja sam bil u Zagrebu i ona me zove, kaže, si čuo da je dom izgorio. Kakav dom? Kaže, tu je dete. Zovem odmah dom, javi se ova ženska koja radi unutra, pozna me, nekad sam stalno tu. Kaže, žao mi moje se, oće će svi šest je valjda i nastradao. Na mjesto nezapamćene tragedije stiže i premijer. Ovdje će se uključiti svi, dakle i županijska tijela i ministarstvo nadležno, državni inspektorat, svi koji trebaju obaviti svoj posao da vidimo da li u ovakvim okolnostima treba taj sustav kontrola činiti redovitijim, češćim. Neupitno je da treba. U obiteljskom domu Zelena oaza bilo je smješteno više od 40 korisnika i to u čak 3 objekta na 2 adrese, a dozvolu su imali samo za jedan. Za pružanje smještaja za 8 starih i nemoćnih osoba na adresi Dolinska 8 Andraševec. Godinu dana kasnije, 7. siječnja 2013. godine, izdano je rješenje o ispunjavanju uvjeta za proširenje kapaciteta doma za još 5 korisnika. Iz županije poručuju, kontrola privatnih domova nije u njihovoj domeni. Mi smo zaduženi za izdavanje minimalno tehničkih uvjeta i odnosno rješenja za početak rada, eventualno za proširenje kapaciteta i za samo rješenje o zatvaranju samog doma. Za sve ostalo mi nemamo nadležnosti. Nadležnost ima Ministarstvo za demografiju, ali oni kažu u slučaju privatnih domova mogu reagirati samo kada zaprime prijavu. Što se tiče ove ustanove, u posljednje vrijeme nije bilo nikakvih dojava niti prijava. U susjednoj također ilegalnoj zgradi bio je smješten 21 korisnik. Nakon tragedije dvorište prepuno automobila, a korisnici napuštaju dom. Ministarstvo im je osiguralo privremeni smještaj. Ne mogu reći da mjesta imamo slobodnih i dovoljno, ali smo se organizirali, ubacili smo neke krevete, u stvari spašavamo situaciju koja je nastala. Jednostavno radi se o izvanrednoj situaciji, situaciji u kojoj se ne gleda da li mjesta ima ili nema, nego se gleda na to da se čovjeka zbrine. Nekim korisnicima smještaj su našle njihove obitelji. Otišle su i njegovateljice i to nedugo nakon što su dom pročešljale čak 3 inspekcije. Gospođo, jeste našli novi posao? Ništa. Zbog te tragedije ministricu i vladu prozvalo se i u Saboru na aktualnom prijepodnevu. Vjerojatno da u cijelom sustavu nitko ovakvu anomaliju nije primijetio i da upravo nitko nije znao da u jednoj instituciji takvog tipa umjesto 13 štićenika za koliko ti ljudi imaju dozvole, tamo bude 45 štićenika. Donešeno je rješenje o zatvaranju ovoga doma i podnesena je kaznena prijava protiv vlasnice doma nadležnom državnom odvjetništvu. Traži se ostavka. Nakon što je dala izjavu oko toga da oni, budući da nisu financirali taj obiteljski dom i da nisu izdali dozvolu za njegov rad, da država nije odgovorna, mi smatramo da ona pokazala takvom izjavom potpuno nerazumijevanje vlastite odgovornosti, političke odgovornosti i svoje uloge u nadzoru, bez obzira da li se radi o privatnim ili javno financiranim domovima. Osjećate li vi moralnu i političku odgovornost?
Pa gledajte, ja smatram da ostavka nije rješenje. Rješenje je nastavak kontinuiranog rada na poboljšanju sustava. Kaže i da su se problemi tijekom godina samo gomilali, te da se ne mogu riješiti jednim potezom. O tome svjedoče i obitelji štićenika Zelene oaze, koji cijeli sustav nazivaju sramotnim. Kako ste uspjeli tako brzo naći novi dom? Pa neću ni reći. Uz teške muke, molbe, plač i tako dalje. Jer je to doslovno, ali to nije problem sad ovdje šta sad danas, to je problem općenito. Mi kad smo i tetu smještali, liste čekanja su po 2-3 mjeseca, govorimo o privatnim domovima. U državnim domovima su liste čekanja po 14 godina. U privatnim domovima u Hrvatskoj živi više od 5000 ljudi, a situacija je daleko od idealne. U 2018. godini nadzor je proveden tek u nekoliko domova. U čak 75% utvrđene su nepravilnosti. Nedostatak djelatnika, na činjenicu da u tim obiteljskim domovima članovi obitelji, iako je to po pravilniku nužno, nisu živjeli sa korisnicima. Na činjenicu, na primjer, da je prostor bio neuredan ili neadekvatan, da je bilo smješteno više korisnika od onog za što su dobili dozvolu. Pokazuje se koliko je zapravo sustav neusklađen, koliko zapravo se prebaciva odgovornost sa jedne institucije na drugu. A zapravo se niko ne pita kako i na koji način osobe koje su u obiteljima, čiji članovi zapravo rade, zaposleni su, moraju na neki način zbrinuti i povesti brigu o svojim najbližima. Nakon tragedije od svih županija zatraženi su detaljni podaci o domovima. Izvješća o uzroku požara i nalazi obdukcije još se čekaju. A u Krapinsko-zagorskoj županiji proglašen je Dan žalosti. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kakva je skrb o starim i nemoćnim osobama u Hrvatskoj. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Ministrice, imamo situaciju o velike tragedije u domu koji smije primiti 13 ljudi, a ima ih je 40, koji smiju raditi na jednoj lokaciji u jednoj zgradi, radiju i tri zgrade. Tko je odgovoran? Tko to kontrolira? Pa gledajte, vi ste i sami rekli i dali ste činjenično stanje. Dakle, imamo činjenice da se ovdje radilo na lokacijama za koje nije se imala dozvola. Radilo se jednako tako sa prekobrojnim korisnicima, dakle više od onoga za što je izdana dozvola, više od 13 korisnika. I ono što je također činjenica da u vrijeme izbijanja požara nitko nije bio sa korisnicima u tom prostoru gdje je izbio požar. I svakako da svaki vlasnik ovakvog tipa doma prije svega mora voditi računa o poštivanju zakonskih propisa. Dobro, ako ne vodi računa, vi ste resorna ministrica. Ko je odgovoran? Gdje sjede ti inspektori koji to moraju kontrolirati? Kod vas u ministarstvu, kod župana Kolara, kod Andrije Mikulića u državnom inspektoratu? Gdje su ti inspektori? Dakle, ono što su činjenice, doista županija izdaje na temelju kriterija i minimalnih uvjeta dozvolu za rad. Nakon toga je potrebno nadzirati rad institucije, odnosno ovo nije institucija, ovo je nadzor je u ovlasti Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Zašto se ne nadzirete? Jel se to nadzire redovito? Nadzire se. Ministarstvo vrši nadzore na temelju godišnjeg plana nadzora. Ministarstvo vrši redovite nadzore. Čekajte, kako onda moguće ako radite nadzor da je bilo 13 ljudi, trebalo biti, a bilo je 40? Ministarstvo vrši redovite nadzore, izvanredne i kontrolne nadzore. U pravilu na ministarstvo izvanredne nadzore ide prema dojavi o nekakvim nepravilnostima. Znači, nema redovitih nadzora, nego kad neko javi nešto ne valja, onda ide teren. Ima. Ministarstvo radi prema svom redovnom godišnjem programu, odnosno planu nadzora. Ministrice, kako onda moguće da je 40 ljudi bilo u domu, a smije biti 13, ako se to radi redovito? Gledajte, kao što sam vam rekla, inspekcijski nadzor se odvija prema godišnjem planu, ali i prema prijavama. U posljednjih godina, prijave nikakve nije bilo na rad ovog doma. Ja ću vam reći za ilustraciju da biste mogli možda bolje razumjeti neke podatke. Dakle, u prošloj godini, u 2019. godini, ministarstvo je napravilo ukupno 218 inspekcijskih nadzora, od čega 164 nadzora onih ustanova koje skrbe i imaju smještaj starih osoba. Dakle, od 218 inspekcijskih nadzora
redovitih, dakle 164 kod pružatelja usluga smještaja za stare i nemoćne znate, osobe. Znate, informaciju tih, imate kad je bio zadnji put tih, nadzor u tom tih, domu Zelenoj razini. Od tih 164 nadzora u domu, dakle, kod 130 pružatelja usluga utvrđene su nepravilnosti. Kod njih 25 izrečena je zabrana rada ili zabrana obavljanja djelatnosti. Kod 34 pružatelja usluga u vezi njih podnesena su 34 optužna prijedloga. Dakle, ne možemo tvrditi, ne možemo konstatirati, niti generalizirati da se nadzori ne provode. Kako je onda izgorelo ovdje 6 ljudi, ministrice? Mi mislite da ovaj sustav funkcionira ili ga treba mijenjati? Sustav treba kontinuirano poboljšavati. Ovaj primjer, nažalost, ove tragedije koji se je dogodilo je dokaz da ovaj sustav treba poboljšavati. Ministarstvo vrši nadzore u skladu sa svojim kapacitetima, u skladu sa svojim godišnjim planovima nadzora i u skladu s time koliko prijava ima da bi moglo izaći van. Jeste vi osobno smatrate odgovornim za ovo po zapovjedu odgovornosti? Politička odgovornost, vi ste ministrica, resorna, ovdje se dogodila tragedija, smrtno je stradalo velik broj ljudi. Mislite li vi dati ostavku? Trebate li dati ostavku? Pa gledajte, kao što sam rekla i danas, pitali su me danas i čudno bi meni bilo da me vi to ne pitate. Dakle, ja smatram da ostavka nije rješenje. Rješenje je rad na kontinuiranom poboljšanju kvalitete sustava. Jel šaljete sad inspekcije? Da. Šaljete? Da. Koliko imate inspektora? Šaljemo stalno inspekcije. Jel istina imate 12 inspektora za cijelu državu? Mi trenutno, ne 12, mi trenutno imamo 10 inspektora za cijelu državu. 10? Da. A koliko ima imali domova smo, ukupno? Imali smo negdje oko 700 svih ukupno pružatelja usluga. Znači 10 inspektora, 700 pružatelja usluga. Da, s tim da smo, i to ćete sve pokriti. S tim da smo 2016. godine imali 5, kasnije smo povećali na 10. To je nedovoljan broj. I ovo između ostaloga je... Dakle, pokazatelj da sustav treba kontinuirano poboljšavati. Župane, kontinuirano. Jeste li vi krivi? Evo, ministrica se ne osjeća krivom. Neće da, hoćete li vi dati ostavku? Vi ste dali te minimalno tehničke uvjete. To se dogodilo u vašoj županiji. Jel vi trebate znati što se događa na terenu? Pa gledajte, vrlo jasno su definirane pojedine ovlasti i ja nikad ne bježim od posla i ne bježim od odgovornosti, ali ne mogu preuzeti odgovornost za nešto što jednostavno nemamo ovlasti na tim. Ovdje je vrlo jasno da mi na temelju zahtjeva budućeg obiteljskog doma formiramo komisiju koja izlazi na teren. Ona vidi da li postoje uvjeti za otvaranje doma. Mi izdajemo rješenje o tim uvjetima. Stranka sa tim minimalnim uvjetima odlazi u Ministarstvo demografije. Tamo se upisuje u upisnik korisnika i u tom trenutku svaka naša nadležnost za obavljanje djelatnosti tog doma prestaje. Ako bi eventualno stranka zatražila proširenje kapaciteta, što se dogodilo u ovom slučaju sa 8 na dodatnih 5, mi izlazimo ponovno van, pogledamo da li postoje uvjeti za to proširenje, izdajemo i imamo još jednu ovlast ako bi ta pružatelj usluge tražio zatvaranje. Nikakva inspekcija, nikakav nadzor nije u nadležnosti županije. Jel bi trebao biti? Stoga se niti ja, niti moji djelatnici jednostavno ne možemo preuzeti odgovornost na ovo što se dogodilo. Bi li trebao biti nadzor u ovlasti županije da na neki način vi kao lokalci na terenu najbolje znate što se događa? Centar za socijalnu skrb bi trebao znati što se događa kod njih na njihovom terenu. Centar za socijalnu skrb nije u nadležnosti županije nego u nadležnosti ministarstva. To je jedna stvar. Druga stvar, županija nema ni jednu inspekcijsku službu. Znači, mi kad izdamo građevinsku dozvolu za objekat vama, 10x10 kuću, morate se udaljiti 10 metara od osi ceste, vi kad dobite od nas dozvolu, morate ju prijaviti građevinskoj inspekciji za početak rada i tu naša nadležnost ponovno prestaje. Inspektor je taj koji kontrolira izgradnju, da li ste vi napravili kuću sukladno građevinskoj dozvoli 10x10 koju smo vam izdali ili ste vi napravili kuću 10x12 pa imate nelegalan objekat ili da li ste se udaljili od osi ceste 8 ili 12 metara. Prema tome, mi izdajemo niz rješenja u različitim sektorima djelatnosti, ali nigdje u nadležnosti županija nema inspekciju.
Gospođo Karačić, kakvi domovi postaju u Hrvatskoj? Mi stalno govorimo o nekim državnim domovima, privatnim domovima. Dajte nam malo pojasnite te kategorije. Šta je? Postoje naravno državni domovi. Možemo govoriti načelno onako kako je sustav definiran zakonom o socijalnoj skrbi. Dakle, zakon definira pružatelje socijalnih usluga, gdje onda imate domove, ustanove socijalne skrbi, gdje imate fizičke osobe koje obavljaju djelatnost socijalne skrbi, gdje imate udruge, vjerske zajednice i tako. Što su ovi obiteljski domovi? Gdje se dogodila tragedija? Obiteljski domovi su domovi koji zapravo spadaju u krug izvan institucijskih pružatelja izvan institucijskih usluga i oni su ušli u sustav socijalne skrbi početkom prošlog desetljeća kada smo mi zapravo počeli intenzivnije raditi na transformaciji velikih ustanova i na zagovaranju izvan institucije. Što to znači obiteljski dom? Znači obitelj mora živjeti s tim štićenicima u kući. Tako je, obiteljski dom je jedan od oblika skrbi o korisnicima koji je definiran zakonom. On, nažalost, je drugačije definiran, odnosno nije do kraja definiran kao druge ustanove socijalne skrbi. Upravo iz razloga što osim uvjeta koje je vlasnik obiteljskog doma tehničkih i ovih sigurnosnih mora ispuniti, njemu se ostavlja mogućnost da on sa članovima svoje obitelji pruža uslugu i oni zapravo imaju mogućnost da nemaju obvezu zapošljavanja stručnih radnika, dakle nemaju obvezu, na njima je odgovornost da prijave promjenu koja se dešava u obiteljskom domu. Dakle, oni bi morali za ovakve situacije, kao što je, evo, nažalost, ovaj slučaj, prethodno, prije nego što šire svoju djelatnost, dobiti suglasnost. U ovom slučaju to se propustilo i zapravo je sasvim logično bilo da je sada taj dom zatvoren. Gospođo Karačić, vi ste ne samo da ste predsjednica udruge socijalnih radnika, nego ste ravnateljica jednog velikog doma u centru Zagreba, ali tako? Da. Koliko se čeka na ulazak u vaš dom? Gledajte, ja sam ravnateljica decentraliziranog doma za starije osobe sa visokim standardom usluge i povoljnom cijenom smještaja. Pa cijena u našem domu, mora se znati da je to zapravo sufinancirani smještaj, prosječno iznosi 3500 kuna. I koliko se za čeka? Uslugu, ovisno o kojem se stupnju usluge radi. Kad govorimo o skrbi za osobe starije životne dobi, institucijskoj, onda govorimo zapravo o 4 stupnja usluge. Imate prvi stupanj usluge za funkcije. Prosjek mi dajte, pustite stupnje. Pa prosjek, ali ja, recimo 10, za, pokretne, 12 godina, 15 za pokretne korisnike je to negdje razdoblje od 10 godina. Međutim, pa kad se mogu oni prijaviti da se upišu? Sad neko... Mogu se, prema važećem propisu, mogu podnijeti svoj zahtjev onog trenutka kada postanu starija osoba. Dakle, sa 65 godina života, neovisno o tome da li zaista žele doći u dom ili ne. I tu mi zapravo imamo, nemamo egzaktne podatke koliko ljudi stvarno čeka smještaj, jer se molba može podnijeti sa odgodom smještaja. Dobro, gospodine Ćorluka, čuli smo kako je stanje u jednom, uvjetno rečeno, državnom domu. Vi vodite jedan privatni dom, ujedno ste i šef HUP-ove grupacije za socijalnu skrb. Koliko se kod vas plaća? Kao ovdje 3500 kuna, koliko je kod vas? Ba, gledajte, ja bih ispravio gospođu Karačić, 3500 kuna plaća korisnik. Gospođa Karačić, da, bi trebala reći cijenu, koliko ste sufinancirani. Ja sam rekla subvenciju. Da je to sufinancirano. Koliko je kod vas? Kod vas je cijena, se kreće negdje od 5300 do 7500 kuna. Prosječna penzija mirovina u Hrvatskoj je 2500 kuna. Točno. Ko može kod vas onda završiti samo dom? Da ovdje definiramo koliko se sufinanciraju domovi. Znači, ja imam točan podatak da ta cijena je 7000 nešta. Prema našim izračunima cijena, prosječna cijena smještaja u našem domu bi trebala biti, da govorimo o ekonomskoj cijeni, trebala bi biti između 5 i 6 tisuća kuna. Međutim, ovoga, naravno da mi nismo sufinancirani potpuno u tom iznosu, da mi imamo i nekako vlastita sredstva koja... Gospođo Vidović, ovo sad smo čuli kakve su cijene, dakle, u privatnom, odnosno u državnom domu. Ako znamo da je prosječna mirovina u Hrvatskoj 2500 kuna. 2400 kuna. Što je s onima koji ovo ne mogu platiti?
A rizik, granica stope za rizik od siromaštva je 2300 kuna. Jasno je da većina ne može platiti smještaj u privatnom domu, da mnogi ne mogu dočekati smještaj u javnom domu. Bilo, dakle, domovi su dva državna, oko 45, čini mi se, decentraliziranih. I 95, ako se ne varam, privatnih. Govorimo o podacima koje nam je ministarstvo dostavilo. Mi smo ih samo analizirali za 2018. Obiteljskih domova je tada bilo nešto više od 300. Sad čujem da ih je 460 kao izvan institucijski i još preko 1000 udomiteljskih obitelji koje se brinu samo za osobe starije životne dobi. Problem sa listama čekanja za javne domove nije samo u tome što su jako dugačke. One su i vrlo netransparentne. Mi o tome godinama upozoravamo. Upravo zato što nisu centralizirane pa se može podnijeti za bilo koji dom. Vi zapravo ne znate da li vas je neko preskočio ili nije, jer te liste nigdje nisu objavljene. I činjenica je da za javne domove nema nikakvog imovinskog cenzusa. Dakle, u njemu tu subvencioniranu cijenu može dobiti umirovljenik koji ima 10.000 kuna, ako dovoljno dugo čeka i ima dobru vezu, a istovremeno netko koji ima prosječnu mirovinu od 2.400, da ne kažemo manju, se mora snalaziti. Da ne kažem, mora biti osuđen na smještaj u domovima ili obiteljskim domovima koje su izuzetno upitne kvalitete, gdje su kontrole puno rijeđe ili ih uopće nema, gdje je stupanj brige i njege bitno lošiji. Standard je bitno lošiji nego u javnim domovima. Očito da to ima veze i sa tržištem, jer kao što kaže gospodin Čorluka, ako je 7.500 recimo kuna cijena nekog privatnog doma i taj privatni dom vam za taj iznos može jamčiti određen standard, pitanje je kakav standard možete dobiti za 3.500 kuna u obiteljskom ili nekom privatnom domu. Što se dogodilo u Andraševcu? Ko je kriv za to? To nije prvi slučaj. Dakle, prije 9 godina bio jedan sličan slučaj, tad je grom udario u jedan dom, petoro ljudi izgorilo. Sad vidimo ništa situaciju. Ništa nismo naučili. Kako 5 godina je prošlo. Ja se nadam da nećemo za sljedećih 5 imati ponovo ovakve tragične događaje. U konkretnom slučaju tko je odgovoran, sigurno će utvrditi nadležne institucije. U konačnici to će biti na sudu i vidjet ćemo kakav će biti epilog tog sudskog postupka i svih drugih inspekcijskih postupaka koji se sad vode. Ali kako je moguće da smo do toga došli? Nažalost, moram reći da i nisam previše iznenađena i da to može se reći da jest bila svojevrsna tempirana bomba. 2015. kao što je rekla ministrica, je bilo 5 inspektora koji su trebali nadzirati ne samo domove umirovljenika, nego i domove za djecu, domove za sve druge skupine korisnika, za osobe s invaliditetom u cijeloj zemlji. Prema našim podacima tih domova je više od nekoliko tisuća. Mi smo tada dali preporuku da se poveća hitno broj inspektora. Tada je povećan na 8, pa evo početkom 11. mjeseca prošle godine ih je bilo 9. Sad čujem da ih je 10. I svakako oni imaju redovit godišnji plan i odlaze u te nenajavljene, ajmo reći, ili najavljene, ali preventivne obilaske inspekcijske gdje utvrđuju da li je sve usklađeno. Čekajte, to ide samo prema prijavi, je li tako? Ne, to su redovni po godišnjem planu. Osim toga, kad dođe prijava, onda idu i po prijavi. To su izvanredni. Kako vi onda tumačite da je moguće u ovom konkretnom slučaju da bude koliko 3 puta više štićenika nego što je dopušteno? 10 godina, 10 inspektora na nekoliko tisuća ustanova. Kako to mogu stići? To je neučinkovit sustav nadzora. Znači, ti ljudi nisu bojali da će im doći u dom? Ja se nadam da svi drugi vlasnici obiteljskih i privatnih domova koji brinu o bilo kojoj kategoriji korisnika i sustava socijalne skrbi su ovo shvatili kao veliko upozorenje. Hoće li sad nastati panika pa će otpuštati ljude iz ovih koji imaju viškove? Ja se ne bojim otpuštanja ljudi zato što jedan od najvećih problema u ustanovama je nedostatak njegovatelja i njegovateljica i medicinskih sestara. Dakle, nema ljudi. Nema ljudi. Nema tko rada. Vi ste zapošljavali imigrante, ili tako? Tako je. Ja bih se samo referirao na ovaj moment. Ja vas molim, kad spominjemo domove, vi cijelo vrijeme naglašavate obiteljski privatni domovi. Hoćemo steći jednu sliku, dojam kako je u javnim domovima sve u redu. Ja se vratim na početak priče. Znači, 7.500 kuna je naša najskuplji cijena. 7.000 i nešta kuna je subvencija kada se sve sabere. 7.790 kuna je kad se subvencija.
Ja vas pitam, koja je razlika ovdje u cijeni između javnog doma i privatnog doma? Nema je. Nema je. Ali moramo to jasno glesiti. Nemamo raditi razliku privatno-javno. Imamo kvalitetne domove, imamo nekvalitetne domove. To je jedna strana. Druga strana, ono što je načeli dobro priču. Mi cijelo vrijeme razgovaramo o nečemu, a ne vraćamo se na bit priče. Mi moramo shvatiti da mi nemamo radne snage. Mi nemamo kapacitirano ljude koji će zadovoljiti potrebe u Republici Hrvatskoj ovog momenta za treću životnu dobu. Gdje ste vi našli radnu snagu? Upravo iz tog razloga, ja sam prije 4 godine upozoravao na taj problem, ja sam iz tog razloga krenuo u traženje radne snage van Republike Hrvatske. Ja danas zapošljavam azilante, zapošljavam ljude koji dolaze iz trećih zemalja, koji nisu članice Europske unije i imam tu sada jednu oko 14 ljudi koji je uposleno, koji rade kvalitetno, gdje smo mi ulagali veliku edukaciju u njih i trebamo i dalje ulagati, ali mi dalje imamo problem. Nama cijelo vrijeme je potreba i pritisak za smještaj ogroman, a mi s druge strane imamo deficit medicinskih sestara, njegovateljica, kuhara, pomoćnog osoblja koje jednostavno vi na tržištu više ne možete naći. Ministrice, dakle imamo nekoliko problema. Jedan je nedostatak domova i duge liste čekanja. Drugo je nedostatak radne snage. Kako mislite to riješiti? Pa gledajte, ono što ja smatram da je ovdje jako važno povesti računa, prije svega ujednačiti kvalitetu u javnim, privatnim domovima, decentraliziranim domovima, ujednačiti dakle uvjete da bi se uopće moglo funkcionirati. Dakle, ja smatram, dakle, mi zapravo bitan je nadzor. Jako je bitno voditi računa, dakle, taj čitav jedan monitoring. Međutim, to je jedna strana priče. Druga strana priče, voditi računa o kvaliteti usluge koja mora biti za ljude starije dobi, naše sugrađane, jednaka u svakoj instituciji, a bez obzira kojoj je kako to planirate postići, ministrice? Dakle, već sam rekla, dakle, novi zakon o socijalnoj skrbi u kojemu se osim kvalitetnog i cjelovitog rješavanja čitavog, dakle, praćenja nadzora, dakle, ovih institucija, mora izjednačiti, dakle, uvjeti i za javne i za privatne, da bi se postigao standard kvalitete. Što to znači da će svaki privatni obiteljski dom morati imati fizioterapeuta, medicinsku sestru? Ne. Vi imate trenutno, recimo, prema sadašnjim propisima, puno niže kriterije, recimo, kad želite otvoriti obiteljski dom. Dakle, oni nisu toliko, zato što je to spada u kategoriju, u vrstu, u skupinu izvan institucijske usluge. Gdje ćete s ljudima, ako još pooštrite kriterije, ako bude smanjen broj, kapacitet, broj smještaj ljudi, gdje ćete smjestiti ljude koji moraju ići u dom? Da, gledajte, već sada imate listu čekanja 10 do 15 godina. Da, ma dobro, o tome lista čekanja je 10 do 15 godina, s tim da smo to objasnili. Ona nije transparentna i po meni... I to onda nije problem? Gledajte. Vi imate situacije da vam se ljudi prijavljuju, dakle, na listu čekanja, da se prijavljuju s navršenih 65 godina. Zato što znaju da neće doći za 3, 4, 5, 10 godina. Da se prijave na više mjesta, na više domova odjedno. Je li vaš zadatak da to napravite? Da, između ostaloga i to. Ajde, napravi. Između ostaloga i to. Novi zakon o socijalnoj skrbi. Jednako, opet vam naglašavam, postroženje kriterija, dakle, kriteriji koji će omogućiti standard usluge za čovjeka, za osobu starije dobi, dakle, koji je smješten, bez obzira na to, je li smješten u privatnom domu, je li smješten u decentraliziranom domu, je li smješten u državnom domu, je li smješten u udomiteljskoj... Slušam vašu reakciju. Obiteljskom domu, pardon. Slažem se s gospodinom Čorlukom. Mislim da je jako važno razlikovati privatne od obiteljskih domova i u pogledu standarda i usluge koju pružaju i u pogledu cijene. I mislim da ovo što radite sa azilantima je vrijedno zaista svake pohvale. Ja se nadam da će više poslodavaca slijediti vaš primjer. Jer radne snage očito u Hrvatskoj uvelike fali. Privatni domovi su ustanove. Obiteljski domovi su obrti. Tako je. To je velika razlika. Velika je razlika u tome kakve kriterije, kakve uvjete moraju ispunjavati da bi mogli biti otvoreni. Dakle, obiteljski domovi su u suštini jedna dobra ideja koja ide za tim da
osobe koje se više ne mogu brinuti same o sebi budu i dalje blizu mjesta gdje su do tada živjele, da ne moraju ići daleko, da nađu mjesto brzo i u obiteljskom okruženju, dakle da nisu u instituciji. Pritom mi u Hrvatskoj ne možemo govoriti o tome da je skrb o starijima institucionalizirana. Nije, jer je oko 3%, opet prema podacima koje mi imamo, oko 3% umirovljeničke populacije u nekom od oblika skrbi. Dakle, 97% starijih naših sugrađana živi u svojim obiteljima. Mnogi nemaju nikakvu pomoć od države za tu brigu i skrb. Znači, obiteljski dom kao takav je trebao pružiti tu obiteljsku skrb i dostojanstvo do kraja života. Događaju se očito velike zlouporabe. Očito se radi o tome da su neki vlasnici prepoznali da je to mogućnost za sivo pa i crno tržište jako velika. I da može držati 50 ljudi. Pa evo, ako je bilo smješteno 47 osoba, a smjelo je biti 13, što je to drugo nego očita zlouporaba? Ako se pokaže da je tako... Je bilo ugovore o dosmrtnom uzdržavanju? Jako je važno reći da vlasnici domova, dakle svi pružatelji socijalnih usluga i članovi njihovih obitelji ne smiju sklapati ugovore o dosmrtnom i o doživotnom uzdržavanju. Važno je za sve korisnike koje slušaju. Čini se da i važno je reći da ako se sklopili ugovor o dosmrtnom uzdržavanju, nemate pravo na socijalne usluge i nemate pravo više na smještaj u javni dom ili na pomoć u kući, na primjer. Dakle, vrlo oprezno apeliram na sve naše starije sugrađane kod sklapanja ugovora o doživotnom i dosmrtnom, a to je nadomjestak za nedostatak podrške u zajednici, što je izuzetno važno. Pomoć u kući, jedan pružatelj u Varaždinskoj županiji Zaželi nije zamišljen kao sprječavanje institucionalizacije ili nadomjestak institucionalizaciji, jer je to jedan dan u tjednu kada ti netko dođe pomoć u obavljanju osnovnih potreba. Dakle, ali to sjajno funkcionira. Dakle, u mnogim županijama taj u mnogim program... županijama, ali i dalje je obuhvat izuzetno mali i njime, dakle, jedna pružateljica, njegovateljica recimo, dolazi u staračko kućanstvo, pomaže u obavljanju dnevnih poslova, peglanje, Brigu ne. To bi, evo, mi smo danas zaprimili pritužbu gdje se veći broj pružateljica usluga zapravo pritužilo da brine o korisnicima koji nisu, citiram pritužbu, ni stari ni onemoćali. Ali ipak koriste. A pritom moraju obavljati kućanske poslove i brinuti o okućnici. Znači, treba biti pažljivi oko toga. Sve zlouporabe treba otkrivati i sankcionirati. Zakon o socijalnoj skrbi tu sigurno može biti bolji, ali u okviru ovog što sad imamo su moguće... Dobro, moramo... zakon, rješenje ili rješenje inspekcije? Rješenje je primijeniti zakon. U ovom trenutku rješenje je zaposliti dodatne inspektore, sistematizirati veći broj radnih mjesta. Ja sam rekla ni 20 nije dovoljno, ali zaposlite 30 dok se ne promijeni zakon. Da se sada adekvatno nadziru sva ovi domovi. Reći privatnici, šta opet gomilate ljude u javnom sektoru? Opet zapošljavate? Ja ne znam, da. Alternativa nam je da 6 ljudi izgori jedno jutro. Ako samo još mogu dodati. Slušamo vas. Ono što se može izmijeniti u zakonu o socijalnoj skrbi su strože sankcije. Sada su te novčane kazne toliko male da naprosto ono, ne demotiviraju, nego... vlasnik koliko obiteljskog male? Doma plati sankciju, ovisno o tome o čemu se recimo, radi. Evo, recimo, dođe vam inspektor, imate 40 ljudi, a smjeli ste imati 13. Ministrica koliko? Će znati konkretnije koje su konkretne sankcije. Znači, isplati se par desetaka tisuća kuna jer je isplati prihod veći. Isplati se platit kaznu i nastaviti raditi. Znate da vam neće doći sljedeći. Ali i zatvaranje doma je mjera koja se ne izriče čak uvijek nikada bi se trebala, jer je pitanje kućete s ljudima. I tu se vraćamo na onaj početak priče. Nema dovoljno mjesta, potražnja je veća. Imamo nekoliko reakcija. Vi ste htjeli jedna rečenica ministrice, onda imamo na vas. Ne, samo sam htjela reći, pitali ste kolike su sankcije, kolike su kazne. Zakonom su propisane u rasponu od 10 do 50 tisuća kuna. Dobro. Ja mislim da je zaista šteta potrošiti cijelu emisiju da govorimo o tome ko je kriv za ovu situaciju. To je dosta važno pitanje. Je, važno je, ali teško je na njega jednostavno odgovoriti. Ta odgovornost može biti odgovornost svih nas.
jer smo svi zapravo kao društvo odgovorni skrbiti o starijim i nemoćnim osobama. Oni su posebno osjetljiva socijalna skupina kao i djeca i zaslužuju posebnu pažnju. Međutim, sustav socijalne skrbi je toliko kompleksan, ima toliki raspon korisnika socijalne usluge, odnosno onih građana koji očekuju određenu uslugu, pomoć i tako dalje. I mi zapravo tematski, kada se dogodi nešto ovako, govorimo o problemu konkretne korisničke skupine. Sustav je prilično destabiliziran brojnim reformama koje su pokretane pa zaustavljene. Sustav je zapravo socijalne skrbi najslabija karika u javnoj djelatnosti, dakle među drugim službama. Vi sad samo, mislim, mi uopće nismo dobili pitanje, na primjer, gerijatrijskog bolesnika, gerijatrijskog korisnika, pitanje palijative, pitanje koliko se zapravo potreba starijih i nemoćnih osoba iz drugih sustava prebacuje na sustav socijalne skrbi, a sustav nema resurse. Mi govorimo o nedostatku stručnjaka ili radnika na terenu, je li, koji bi potencijalno radili u ustanovama socijalne skrbi ili u izvan institucijskoj skrbi za starije osobe. A ne govorimo zapravo o nedostacima sredstava da se ti standardi kvalitete podignu. Kad i je izgrađen na zadnji dom, zadnji starački dom u Hrvatskoj? Zadnji starački dom, za koji ja znam, je dom na Lašćini koji je izgradio grad Zagreb i koji je u vlasništvu grada Zagreba. Kad je to izgrađeno? Pa to on je otvoren prije dvije godine. Čujem da je bilo problema da je odgađeno otvaranje jer nije bilo ljudi. On ni sad, ja koliko ja znam, ne radi punim kapacitetom iz razloga što nema dovoljno radnika na tržištu da bi... To je izuzetno težak, zahtjevan posao. To je iznimno složen posao, iznimno težak posao, pogotovo uvezano uz korisnike koji su potpuno ovisni o tuđoj pomoći i njezi. To je to pitanje, je li, evo, u ovom obiteljskom domu gdje su ti ljudi bili kroz noć sami, to je nedopustivo. Zakon je, koliko god je skromno regulirao pitanje obiteljskih domova, u zakonu jasno piše da u dislociranoj jedinici osoba mora, je li, ako je dobila dozvolu obitelj da smjesti korisnike, mora imati 24 sata prisutnu osobu, je li, koja će o njima brinuti. Župane, pretvaramo se u naciju staraca. Gledamo koja je prosječna životna doba u Hrvatskoj. To ćemo znati tek nakon ovog sljedećeg popisa stanovništva, do godine. Ali podaci nisu dobri. Što vi, evo, konkretno, što se na razini županije može planirate li se angažirati? Kako se može otvoriti više ustanova, pronaći ljudi koji će raditi u njima? Gledajte, ovo nije pitanje za niti jednog župana, niti za jednu županiju pojedinačno, niti za jedan veliki ili manji grad ili općinu, niti za konkretno samo za ministarstvo. To je jednostavno društveni problem, problem koji ima Republika Hrvatska i kojeg moramo sustavno riješiti. Činjenica jeste da smo mi zemlja gdje imamo sve stariju populaciju i da će zapravo biti sve više potreba za smještaj starijih ljudi u domove, bez obzira da li su to državni, da li su to ustanove ili su obiteljski domovi, i da trebamo stvoriti sustav koji će biti, moramo sad reći, stroži u dodjeljivanju uvjeta, ali isto tako i sa strožom inspekcijom, sa češćim nadzorom, ali isto tako i sa bržim donošenjem odluka oko i zatvaranja tih domova, ako je to potrebno i ako se to na neki način utvrdi inspekcijom. Vi donosite odluku o zatvaranju? Ne. Mi donosimo rješenje o zatvaranju samo na zahtjev korisnika usluga. Vi ste onda pisarnica od ministarstva? Pa u jednom dijelu smo mi zapravo treba to decentralizirati? Gledajte, ja sam govorio već jedno 2-3 godine i kad smo razgovarali na temu preuzimanja decentraliziranih funkcija pružanja od ureda državne uprave, da bi i inspekcije trebale doći pod nadzor županije, jer vrlo jednostavno u manjem okruženju lakše ćete kontrolirati sustav. I pogledajte anomaliju koju smo isto tako napravili kad smo krenuli u postupak legalizacije na stotine tisuće objekata. Mi nismo vratili inspekciju ponovno
u županije gdje izdajemo građevinske dozvole, pa da možemo zaustanoviti gradnju u samom početku, jer inspektor mora biti na terenu, a ne u kancelariji. On ne smije se niti zakonom, niti uredbom, niti ničem dovesti do toga da on izlazi van samo prema godišnjem planu, jer jednostavno nemate ministrice dovoljno ljudi, a niti po prijavi, nego jednostavno korisnik usluge mora znati da u bilo kojem trenutku njemu može doći inspekcija na vrata i da on mora zadovoljiti uvjeti. I još jedna stvar je izuzetno tu bitna. Trebalo bi recimo svake 3 ili 4 godine obnoviti dozvole koje dobe, jer na taj način bi onda korisnik usluge morao znati da će mu minimalno u te 3-4 godine netko doći i pogledati da li on zadovoljava one uvjete na temelju rješenja koje je dobro. Kratka reakcija gospodine Čorluke, onda imamo komentare. Slušamo vas. Znači, ono što ću podržati župana, znači licenciranje. HUP se zalaže licenciranje svaki 5 godina, pogotovo obiteljski domovi i udomiteljstvo obitelji. Licenciranje svaki 5 godina. Tako je, svaki 5 godina. Ono što moramo reći, znači, mi nismo napravili akreditaciju, nismo napravili kategorizaciju domova. I postavljamo si pitanje, zašto nam Evropska unija ne dozvoljava da pristupimo evropskim fondovima? Zašto ne možemo u tom dijelu pristupiti? Pa to nam je odgovor. Još jedna stvar koja je bitna. Mi smo imali obavezu 2018. de facto izjednačiti cijene po direktive Evropske unije. Do današnjeg dana to nismo napravili. To je isto jedan od momenata, molim vas, ono završi, koji je isto tako vrlo jasno u društvu nam dobro. Što ste vi onda za vaučerizaciju? Ja sam za vaučerizaciju. Znači, mi, ne mene, korisnika dati mu vaučere i vidjeti kvalitetne smještaje, da si zabere smještaje i da vidimo da to pokrenu. Bez privatnog sektora ova cijela reforma socijalne skrbi se neće moći napraviti. Privatni sektor je potentan, on ima financije, on može uložiti financije ovdje. 30 godina nijedan dom u Hrvatskoj nije. Koliko imate štićenika? 66. I mislim, ako plaćaju taj iznos mjesečni, je li to dobar biznis? To je nisko profitna djelatnost. To svi moraju shvatiti koji uđu u to. Oni koji to ne shvaćaju, upravo se događa ovo što imamo sada. Nisko profitna djelatnost. Drago mi je da ste spomenuli riječ akreditacija. To je upravo na tragu onoga što sam ja govorila. Ujednačiti standard kvalitete. Kvaliteta za usluge, za korisnika, a to su stare i nemoćne osobe, mora biti na prvom mjestu. Mora biti na prvom. Stroži nadzor, kvaliteta, znači standard kvalitete, akreditacija svakih 5 godina, svakih 4 godine. Tako je, kategorizacija. Bez kategorizacije ne možemo uopće pristupiti fondu Evropske unije. Ali podloga za kategorizaciju je standard kvalitete. Nemo pogledati što nam sve kažu naši gledatelji. Na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje: kakva je skrb o starim i nemoćnim osobama u Hrvatskoj? Mladen Ruta kaže: taj segment prepuštanje privatnoj inicijativi i profitu. Profit ne daje mogućnost kvalitete. Prošao sam osobno u Zagrebu i okolici veći dio smještaja. Bilo je od odličnog do katastrofe. Ne za ljude. Onaj tko treba smještaj ne pita za kvalitetu, samo za cijenu. Nevjerojatno je da nakon izdavanja dozvola više niko u tim domovima ne kontrolira ništa. Ljiljana Dončić kaže: nisu obiteljski domovi toliko loše osmišljeni. Problem je u ljudima koji traže rupe u zakonu i iskorištavaju ih radi lake zarade. Zbog takvih se događa ovo što se dogodilo. Milivoj Špika: kad se starije osobe bez ikakve kontrole i nadzora smještaju u preuređene štale i kokošinjce, onda više doista ne možemo govoriti ni o kakvoj skrbi za stare i nemoćne. U Hrvatskoj se očito radi o dubokoj krizi cijeloga društva i svih institucija koje doslovno pucaju po svim šavovima, urušavajući se u neviđenoj pohlepi, korupciji i bezakonju, koje prijeti samom opstanku Hrvatske kao države. Lazo Radulović: tko je kriv? Nitko i svi. Zakoni ili ne postoje ili ih se nitko ne pridržava. Nema sankcija, pohlepa za novcem sve je veća. Rijetko tko s ljubavlju radi ovaj posao. Hermina Ruvić-Zubin: briga za starije i nemoćne dobra je za one koji su financijski dobro potkovani, a za ostale su djeca primorana tražiti najjeftiniji smještaj jer drugačije ne mogu. Drijenka Rebrina Kosić: niti se država ikad brinula, niti će joj to biti na nekoj prioritetnoj listi. Moliš Boga da te drži u snazi i pameti, pa da te onda bez nekog upozorenja, čitaj bolovanja, brzo pozove k sebi, da ne budeš na teret sebi i svojim bližnjima. I da te pamte po danima kad si kroz život prolazio uzdignute glave i ponosan na ono dobro što činiš. Evo, vidjeli smo komentare i promišljanja naših gledatelja. Na samom kraju, gospođo Vidović, jeste li optimist? Hoće li ovo krenuti na bolje? Hoće li im ovakve teške tragedije pomoći da se sustav resetira, reorganizira?
Nadam se. Ja i moj ured sigurno nećemo odustati od borbe. To mogu reći sa sigurnošću. Ali ono što bih iskoristila u zadnjim sekundama je pozvati sve korisnike koji nas gledaju, sve članove obitelji, da ne šute i ne trpe, nego da prijavljuju ako uvjeti u kojima su smješteni ne odgovaraju onom što bi trebalo, ako smatraju da im se krše prava. Nek prijave ministarstvu, mom uredu, Centru za socijalnu skrb, kome god, samo nek prijave, jer to je jedini način da stvarno saznamo šta se događa. Ministrice, može prijava i direktno dakle vama u ministarstvu? Apsolutno, apsolutno. Tamo su inspektori apsolutno. Koji iđu na teren i... Po prijavi. Apsolutno, da. Hvala vam lijepo na gostovanju večeras u Otvorenu. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Uskoro će treći dnevnik. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Laka vam noć.